Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U današnjem videu radimo unboxing i jedan mali test Teslinog citrus džusera pod oznakom CJ301BX koji smo dobili na poklon od firme Comtrade, kojim se ovim putem zahvaljujem. Hajmo sada da ga otvorimo, da vidimo šta se unutra nalazi i na koji način on funkcioniše. I evo, sad kad sam ga izvadio, unutra u kutiji dođe i ovo uputstvo, a kao što mogu da vidim, ovo je aluminijsko ovdje kućište sa plastikom i nekim crvenim ovdje detaljima. Ovdje imamo ovaj dio preko kojeg se voća koje prerežemo i stavimo da se cijedi. Znači kada ga pritišćemo tu on tako funkcioniše. Ova cjediljka ovdje nam se sastoji iz dva dijela. Jedan dio je veći, pretpostavljam za naranđe i neko veće voće koje se ubaci ovdje, a koliko je neko manje voće, ovo možemo jednostavno da sklonimo i imamo sada tu manji ovdje cjedilnik preko kojeg on to također, ovaj dio ovdje gdje sok izlazi možemo da zatvorimo i da stopiramo, znači da sok više ne curi. A ovaj dio ovdje, kao što vidite, evo ga ovdje, kada ga pomjeramo lijevo ili desno, unutar ove rešetkice male koje imaju, one određuju veličinu komada voća koje će da prolazi i slijeva se u sok koji ćemo da koristimo. Također ovdje u uputstvu sam pročitao da, znači ovdje imate u biti da se koristi do 15 sekundi maksimalno jedan znači rad da se odradi 15 sekundi, 10 takvih ciklusa kada se odradi, trebalo bi se ostaviti aparat 30 minuta da se odmori. Također aparat, mislim ima motor od snage 300 W, tako da je to sasvim dovoljno i jako. U biti nema šta, jednostavno se uključi u struju, radi na 220 V. Da, a ovdje ovo što vidite kuhalo, to ću vam staviti ovdje, imat ćete link i uradio sam isto review njega, tako da možete pogledati kako to Teslino kuhalo radi. Ja sam ovdje pripremio jedan limun i jednu naranđu za potrebe ovog videa, pa ću vam sada pokazati na koji način radi Pošto nam je ovaj limun veći, uzet ćemo i ovaj veći nastavak kao što piše u uputstvu, jednostavno ga staviti ovdje, on ima dio u koji treba da upadne, uzimamo limun i ovdje sredina ovog voća treba da dođe na ovo i onda samo laganim potiskom pritišćemo ovdje, a prije toga stavimo posudu ili čašu što ćemo već cijediti taj sok i vrlo je jednostavno. On sad to cijedi i lagano sok izlazi dole. I evo sad kad sam iscijedio taj limun, evo šta je ostalo od njega, znači sve iz njega iscijedio što je moglo da se iscijedi. Da, zaboravio sam reći, ovi dijelovi ovdje, oni služe da ne upadaju košpe ili nešto, konstantno ih guraju okolo da ne bi zaustavljale protok soka. Sada, pošto ova naranđa malo manja, sada ćemo izvaditi ovaj dio ovdje, sklonimo ga i isto tako stavimo naranđu ovdje, međutim ona, pošto je manja, drži se samo rukom, se pritisne ovako i eto, vrlo je jednostavno. Sad samo čekamo da počne curiti sok. I eto ga, kad smo je nekih 10 sekundi iscijedili, ovo je sve što ostane od nje, a sok upada dole. I evo, ovo je količina soka koju smo dobili iz jednog limuna i jedne naranđe, a sad ću vam pokazati kako je vrlo jednostavan za rastaviti i za očistiti, znači nije uopće težak da se očisti kada završite s pravljenjem soka. Ovaj dio ste već vidjeli, tu sam skinuo prvi dio, ovaj drugi je vrlo jednostavno za skinuti, samo se povuče prema gore,
stavi se pod vodu da se opere, a ovaj dio ovdje u kojem je ostalo sve to, ovaj dio ovdje koji je ostao ništa, jednostavno samo ga povučete gore, ovo ide isto na pranje, samo pod vodu ili u mašinu za suđe, nebitno, a ovdje ono što je ostalo što je prošlo u cjediljci, da. Kažem, ovo što je ostalo možete iscijediti još, nagijeti ako nije izašlo, ali ovo se vrlo jednostavno skida i kad ste skinuli sve ove dijelove, možete ih oprati pod vodom ili u mašini za suđe i evo kako vam on ostane ovdje čist. Tako da, vrlo jednostavan za čišćenje, a još jednostavniji, zaboravio sam reći, i ovaj dio ovdje, ukoliko ga uprljate, vrlo je jednostavan za skidanje, nema, uzmete samo ovako i pritisnete tu, on ispada. Tako da vrlo jednostavna stvar za korist, a pravo dobra i kvalitetna. Tako da, to je to što se tiče ovog videa. Ako vam se video svidio, udarite like, pretplatite se na kanal, a do sljedećeg videa veliki pozdrav.